Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Dobrodošli u Otvoreno. Večeras je s nama u prvom dijelu emisije predsjednik SDP-a Zoran Milanović. Dobar vam večer. Dobro večer. Dobrodošli u studiju Otvorenog. Niste čest gost, nažalost, ovdje. Dobrodošli. Hvala. Večeras razgovaramo o ustavnim promjenama, o vašem javnom negodovanju i zapravo vladinoj radnoj skupini za ustavne promjene. Vi u SDP-u i vi osobno smatrate da se ta stvar, da to tako kolokvijalno kažem, trebala rješavati u Saboru. Zašto? Ta važna stvar je da se još uvijek mora začinjati i rješavati u Saboru. Da me imam dojam u ovom trenutku kao da vlada želi isprovocirati jedan potpuno nepotreban konflikt, da bi se pričalo možda o tome, a ne o nekim drugim stvarima koje su još ozbiljnije od ustavnih promjena, ali ustavne promjene spadaju među najozbiljnije političke procese u jednoj državi. Njima treba prethoditi politički dogovor, dakle ne politička trgovina, nego dogovor šta se radi, pod kojim uvjetima, i sjesti i da se to radi u rodnom mjestu takvih inicijativa, to je Sabor Hrvatski. Vi niste usamljeni u toj inicijativi. Prije nego što nastavimo ovaj razgovor, pogledat ćemo prilog Ruže Ištuk, što ostali čelnici u oporbi misle o ovoj vladinoj inicijativi. Ulazak Hrvatske u Europsku uniju nije moguć bez promjene pojedinih ustavnih članaka. To je i razlog zbog kojeg je vlada formirala radnu skupinu na čelu s Vladimirom Šeksom. Međutim, oporbu je jako naljutilo to što je radna skupina vladina, a ne saborska. SDP ne podržava način na koji je formirana vladina radna skupina za ustavne promjene, jer je to protivno duhu konsenzusa, političkog dogovora. Mjesto rasprave o ustavnim promjenama je Hrvatski sabor, a ne vlada. Stoga formiranu vladinu skupinu treba raspustiti, poručuje šef najjače oporbene stranke. Pitanje je adresirano na pogrešnu adresu. Prava adresa je premijer i vlada koja je osnovala radnu skupinu. Ako vlada odluči i premijer da raspuste tu radnu skupinu, onda će to biti i učinjeno. Milanović ima potporu i ostalih oporbenih stranaka. Slažu se da bez političkog konsenzusa bilo kakva radna grupa nema smisla. Svatko ko opstruira stvarni politički dogovor, a mislim da je ovo po prvi puta poziv na stvarni politički dogovor, de facto radi protiv pripremanja Hrvatske za članstvo u Europskoj uniji. Prema tome, koje ustavne promjene treba na temelju iskustava drugih zemalja i na temelju naše vlastite situacije treba provesti, bez političkog dogovora nećemo se maknuti s mjesta. Nemam ništa protiv da vlada ima svoju radnu skupinu. Predsjednik Republike da ima svoju radnu skupinu. Ali mjesto demokratskog usklađivanja je u Hrvatskom parlamentu. Nema nikakve dvojbe da mjesto mora biti Hrvatski sabor. Na tome mislim da su sve ostale rasprave nepotrebne, gubimo vrijeme, gubimo živice svi zajedno. Vremena i živaca nikad dosta. Naime, uz promjene Ustava vezane za ulazak u Europsku uniju, prijeko su potrebne i one na unutrašnjoj političkoj sceni. SDP tako predlaže ukidanje zastare u kaznenom postupku za pljačke počinjene u vrijeme privatizacije, kao i ukidanje prava glasovanja dijaspore na izborima. No izmjene je nemoguće donijeti bez dvotrećinske većine, odnosno stranačkog kompromisa. I u tom slučaju vlada ne može bez oporbe. Tu radnu grupu ne treba raspustiti, ali je svakako treba dopuniti kako bismo izbjegli sadašnji nesporazum koji postoji između vlade i sabora. I sabor treba biti uključen u izmjene Ustava u svojem punom kapacitetu. Neosporno je da vlada prema članku 142 Ustava Republike Hrvatske ima pravo inicirati ustavne promjene i organizirati raspravu o tome. I dok hrvatski ustav doživljava svoju četvrtu reformu, teško je ne upitati se je li ustav svjetovna Biblija koja se ne mijenja bez velike potrebe ili tek jedno od sredstava u službi dnevne politike. Evo, čuli smo u ovom prilogu i neke malo pitiske odgovore. Jedni kažu treba ukinuti vladinu skupinu, drugi kažu ne treba. Vi eksplicitno stojite kod toga da vladina skupina se treba pretvoriti u saborsku skupinu. Pa ne radi kako se, to riješiti? Kako sad ovu pat poziciju riješiti? Kako riješiti? Dakle, radi se o jednom važnom vrhovnom političkom procesu u kojemu je od početka trebalo se konzultirati i razgovarati. Dogovoriti se načelno što se mijenja, dogovoriti nekakve okvire kako se to mijenja, taj postupak smjestiti tamo gdje mu je prirodno mjesto, a to je Hrvatski sabor, i onda zadužiti neke stručnjake, bez njih ne ide, dakle profesore ustavnog prava,
politologe. Ali u ovoj radnoj skupini imamo stručnjake ustavnog prava. Ali znate kako je nastala ta radna skupina? Tako da je vlada sazvala, pozvala ljude i počela raditi na tome. To se tako naprosto ne radi. Vlada prema Ustavu može pokrenuti postupak promjena Hrvatskog Ustava, ali to mogu učiniti i zastupnici u Saboru i predsjednik Republike, i to tim redom, zastupnici, predsjednik vlade. Petina saborskih zastupnika. Dakle, budem tako, a ovdje se radi o jednom velikom broju saborskih zastupnika, što ste mogli zaključiti iz riječi predstavnika određenih stranaka, ima ih još. Dakle, nisu... Dobro, ali moram vam parirati, gospodin Šeks je rekao, predlagač ustavnih promjena je vlada jer su one vezane, sad citiram doslovno, vezane sa pregovaračkim procesom za pristup Europskoj uniji, vlada vodi pregovore, zato je formalni predlagatelj promjena ustava. To nije točno, dakle to je samo jedan dio, jedan segment, važan segment o kojem možemo razgovarati i on nikada nije samo tehnički, on je uvijek politički. Dakle, kad mijenjate jednu rečenicu, to može biti dalekosežna promjena. Prema tome sjednimo, najavimo, dogovarajmo. To je sada potpuno preskočeno. Dakle, naprosto, ja ne znam, od SDP-a, HNS-a, od ostalih stranaka se očekuje valjda da kad ta radna skupina to pripremi, da dignemo ruke u Saboru. Ima još tema. Da, možemo li samo radi naših gledatelja pojasniti da ustavne promjene idu u tri košarice, kako je to nazvano. Prva košarica su ustavne promjene vezane za zatvaranje konkretnih poglavlja, druga promjene vezane za sam pristup Europskoj uniji i treća unutarnji odnos. Da, nisam siguran da će baš ovo pojašnjenje našim gledateljima približiti stvar. Naime, dva su segmenta. Jedno je Europska unija, a drugo je nešto drugo o čemu možemo razgovarati, o čemu možda želi razgovarati HDZ, HNS. Ovdje je svašta pripisano u ovom prilogu SDP-u. Neke stvari o kojima želimo razgovarati. Mislite na glasovanje dijaspore, to je inicijativa HNS-a. Neke stvari koje možda u ovom trenutku nisu prioritet, ali se o njima isto uvijek može razgovarati. Dakle, to je jedan kompliciran politički proces. Ne možete ga započeti tako da formirate tehničku radnu skupinu u kojoj su državni tajnici, pola vlade, nekoliko uz dužno poštovanje profesora ustavnog prava i reći im radi. Dakle, s jedne strane je prilagodba Hrvatske ustavnim promjenama, novom pravnom poretku Europske unije. Tu se ne radi samo o zatvaranju nekih poglavlja, to je jedno manje bitno pitanje. Ono što je važnije je da Hrvatska ulazi u jedan potpuno novi pravni poredak koji ima drugu jurisdikciju i za donošenje prava, za sudovanje i u kojem će neki konkretno Europski sud pravde biti nadređen našem Vrhovnom i Ustavnom sudu u nekim segmentima. Govorite sad o onim košaricama vezanim za Europsku dakle, uniju. Netko je to rekao dvije košarice. To u biti jedna košarica i ona proizlazi iz hrvatskog budućeg članstva u Europskoj uniji. To moramo napraviti. Isto nije tehničko pitanje kako i u kojoj mjeri, u kojem obujmu. Dakle, o tome treba razgovarati. Gospodin Leko iz SDP-a je najprije bio pristao biti dio te radne skupine. Da niste dobro informirani, ali da se vratim, dakle nije pristao i u njoj nije sudjelovao. Nikakvo javno negodovanje, demonstriranje, mi smo naprosto upozorili ljudi, to nije ozbiljan posao. Zamislite recimo sad da mi, evo SDP ili sve ove stranke koje ovdje postoje, krene u Hrvatski sabor i da pokrene inicijativu zastupnika za promjenu Ustava. Samo inicijativno, jer mi isto imamo nekakvo znanje, znamo nekakve ljude. Dobro, svojevremeno složit ćete se sa mnom, je premijer Račan to napravio. Čekajte, dakle da to napravimo, da se naprosto sudarimo sa vladom u Saboru. Kamo nas to vodi? Premijer Račan je taj postupak vodio u Hrvatskom saboru, znate. Ta vlada je imala dvotrećinsku većinu, što također nije razlog, niti opravdanje da provodite političko nasilje, međutim, postupak je vođen u Hrvatskom saboru, kroz Hrvatski sabor, preko Ustavnog odbora, saborskog odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Ali to je ovdje kronologija događanja, nije? Ovdje vlada mora donijeti neke zaključke i dati i odboru za Ustav i Poslovnik. Ne, naprotiv. Dakle, bit je da se postupak od početka vodi u Hrvatskom Ustavu, kada vlada pošalje svoj gotov vladin plan o kojem se nije konzultirala sa velikom većinom saborskih zastupnika, zastupnika oporbe bez kojih nema promjena Ustava. Šta se očekuje? Da se za to automatski digne ruka. Inače, Ivica Račan, odnosno tadašnja koalicijska vlada, je postupak začela i vodila kroz Ustav, kroz nadležni odbor. Imala je dvotrećinsku većinu. Ako hoćete, to nikada nije dobro. Mogla je provoditi svoju volju. Išlo se kroz Ustav. Na kraju HDZ, koji je tada bio u jednoj uvjerljivoj manjini, čak mislim da nisu bili niti nezadovoljni ustavnim promjenama koje su uslijedile u smislu redukcije predsjedničkih ovlasti, jer im tadašnji i sadašnji predsjednik nije bio po volji.